Ovo je prvi dnevnik federalne televizije. Dobar dan, u emisiji donosimo. Gazprom objavio, dotok plina kroz sjeverni tok 1 zbog kvara neće biti nastavljen kako je bilo planirano. Europske zemlje umeđu vremenu uvode mjere i pokušavaju pronaći nove izvore nabave. Veoma zamjeram Europskoj uniji što još nisu otvoreni pregovori s BiH, poručila bivša predsjednica Hrvatske. Milorad Dodik, kaže ona, slijedi Putinove upute. Nakon odličnog starta i pobjede nad Mađarskom na Eurobasketu, muška košarkaška reprezentacija borbu nastavlja protiv domaćina Njemačke. Kako se približava hladnije vrijeme, potvrđuju se i sumnje da će Rusija ucjenjivati Europu plinom. Dotok plina kroz sjeverni tok 1 neće biti nastavljen kako je bilo planirano, objavio je ruski Gazprom. Razloge navode to što iz glavne turbine curi ulje. Plin će, naveli su u drugom priopćenju, isporučivati preko Ukrajine. Europske zemlje umeđu vremenu uvode mjere štednje kako bi osigurale dovoljno plina za zimu i pokušavaju pronaći nove izvore nabave. Ponovno uključuju i već ugašene termoelektrane na ugljen. Ruski energetski gigant Gazprom prema Evropi isporučivaće 42,7 miliona metara kubnih gasa preko Ukrajine, ali to nije dovoljno da se nadomjesti količina koja je trebala ići gasovodom Sjeverni tok 1. Taj gasovod su zatvorili jer, kako tvrde, tokom radova na održavanju zbog kojih je bio zatvoren prethodna tri dana, primijećeno je curenje ulja na opremi. Iz Gazproma navode da turbina ne može raditi sigurno dok problem ne bude riješen, no nisu dali naznaku kada bi kvar mogao biti otklonjen. Gazprom je i ranije smanjenje isporuke opravdavao radovima na održavanju, ističući da mu nisu vraćene turbine koje je poslao Siemens Energy na servis. U trenutnoj situaciji opravdanje isuviše mlako, smatraju mnogi, a potez vide kao početak ucjene Europe. Takva istjecanja ulja obično ne pogađaju rad turbine i mogu se zaustaviti na mjestu na kojem su se dogodila. To je rutinska procedura u sklopu održavanja. Ni u prošlosti takvo istjecanje ulja nije dovelo do prekida rada. Uz to postoji dovoljno raspoloživih turbina u kompresorskoj stanici Portovaji da bi Sjeverni tok 1 mogao raditi. Siemens Energy nije trenutno pod ugovorom za održavanje, ali je u pripravnosti. Evropska komisija optužila je rusku državnu energetsku kompaniju da se poslužila lažnim izgovorima da bi zaustavila isporuku gasa Njemačkoj gasovodom Sjeverni tok 1 ispod Baltičkog mora. Optužbe i Sjedinjenih Država, ali i najave o saradnji sa Evropom da bi osigurali zalihe. Kao rezultat ovih napora, evropsko tržište gasa bit će puno do kritične zimske sezone grijanja. Ovi napori sami po sebi neće biti dovoljni i nastavit ćemo zajedno raditi na odgovoru na zabrinjavajuću energetsku sliku u Evropi. Inače, potez Gazproma dolazi nakon objavljene odluke zemalja članica G7 o uvođenju ograničenja cijene ruske nafte i poziva drugim zemljama da formiraju veliku koaliciju i učestvuju u ovoj inicijativi. Poručuju da je cilj Moskvu lišiti dijela sredstava koji dolaze iz energetskog sektora. Očekuje se da će u odgovoru na rusku invaziju na Ukrajinu Evropska unija zabraniti uvoz sirove nafte iz Rusije početkom decembra, a rafiniranih proizvoda u februaru. Rusija u ovom trenutku ostvaruje veliku zaradu od izvoza sirovina poput nafte i mi želimo zauzeti čvrst stav protiv toga. Unutar Europske unije smo već donijeli odluku da zaustavimo uvoz nafte kada smo usvojili šesti paket sankcija i ne želimo da Rusija nastavi profitirati od tog izvoza. Moskva je prethodno s druge strane poručila da će prestati prodaju nafte onim zemljama koje uvode ograničenja na cijene ruskih energenata. Bivša predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović rekla je za portugalske medije kako nije zadovoljna time što Europska unija nije otvorila pregovore o članstvu s Bosnom i Hercegovinom jer bi tu mogao eskalirati konflikt započet u Ukrajini. Navela je da BiH mora provesti zadate reforme te ostati cjelovita. Dotakla se i suradnje Srbije i Rusije, te to navela kao razlog zbog kojeg Srbija nije uvela sankcije agresoru. A spomenula je i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika, koji s Putinom, kako je navela, razgovara o putu kojega slijediti. Veoma sam kritična prema Evropskoj uniji. Čini me zadovoljnom činjenica da je Ukrajina dobila status kandidata, ali istodobno veoma zamjeram što još nisu otvoreni pregovori s BiH. Pitam se trebamo li novi rat da ta zemlja napreduje prema Evropskoj uniji.
Nije niti tajna da Milorad Dodik, član predsjedništva BiH, redovito putuje u Rusiju na razgovore s Vladimirom Putinom o situaciji i putu kojega slijediti. Iskreno, da sam na mjestu predsjednika Putina, gdje bih počela pratiti probleme? Sigurno ne na svojoj granici, niti u izravnom konfliktu s NATO-om. Obavještajno sigurnosna agencija BiH je upozorila na cyber napade koji su registrirani u našoj zemlji i regionu. S obzirom na to da je u posljednje vrijeme u Bosni i Hercegovini i regionu registriran veliki broj cyber incidenata motiviranih postizanjem različitih ciljeva koji nisu legalni, obavještajno sigurnosna agencija BiH poziva sve institucije i privatni sektor da izvrše sigurnosnu procjenu informacijono-komunikacijskih sustava i poduzmu neophodne mjere i procedure preventivne zaštite. Kako je priopćeno iz ove sigurnosne agencije, svakodnevno se komunicira s domaćim i međunarodnim partnerima s ciljem otkrivanja počinitelja i motiva izvršenja cyber napada. Nakon pokrenute istrage, prvostupanjsko stegovno povjerenstvo VSTV-a privremeno je suspendiralo bivšu kantonalnu tužiteljicu Dalidu Burzić s njezine trenutne pozicije sutkinje u Sudu Bosne i Hercegovine. Povjerenstvo, odlučujući po zahtjevu ureda disciplinskog tužitelja VSTV-a, smatra da Burzić kao osumnjičena ugrožava kredibilitet institucije u kojoj radi. U međuvremenu, po nalogu državnog tužiteljstva, MUP kantona Sarajevo je privodio više policijskih službenika na saslušanja koji se dovode u svezu sa slučajem Memić. Podsjećamo, tužiteljstvo BiH je ovoga tjedna pokrenulo istragu protiv bivše glavne tužiteljice kantona Sarajevo Dalide Burzić. Na popisu su se našli i bivši komesar Vahid Ćosić, policajci Sakib Kremo, Nurija Mehić te prometni vještak Ševal Kovačević. Tužiteljstvo ih tereti za kazneno djelo pomaganje počinitelju. Na sastanku koji je organizirao Demokratski front usuglašen je prijedlog sporazuma koji će voditi u pravcu formiranja nove vlade Crne Gore. Inače, Skupština Crne Gore je izglasala ranije nepovjerenje manjinskoj vladi s premijerom Dritanom Abazovićem na čelu. Inicijativu za glasanje o nepovjerenju vladi ranije je podnijelo 36 zastupnika DPS-a, SDP-a, Socijaldemokrata, Liberalne partije i Demokratske unije Albanaca. U organizaciji Saveza poljoprivrednih udruženja Konjica te mjesne zajednice Neretica održani su Dani poljoprivrede grada Konjica. Više od 40 izlagača je predstavilo svoje proizvode i prerađevine iz oblasti poljoprivrede uz poruku da se još bave proizvodnjom uprkos svim nedaćama koje su u posljednju godinu dana pogodile ovaj sektor. Već 16. godinu u Konjicu se predstavlja bogatstvo prirode, ali i težak rad vrijednih Konjičana koji se bave agrokulturom. Njihovo umijeće obrade zemlje donijelo je prepune štandove ekološki uzgojenih proizvoda, poput voća, povrća, ali i raznih prerađevina. U nikad težim uvjetima dočekali su ovogodišnji sajam, jer uz pandemijske godine i veliku sušu, poskupljenje energenata znatno su narušila proizvodnju. Što se tiče pčela, otprilike nama je najveći izdatak gorivo. A čim gorivo poskupi, onda nam je sve poskupilo. Poskupili su ovi repromaterijali od tegla i svega ostalog, otprilike 100% u odnosu na prošlu godinu. Ova godina je taka, svi znamo, malo je teže, ali eto, dobro, iznosimo se nekako na kraj. Ipak oko podizanja cijena poljoprivrednih proizvoda podijeljenih su mišljenja. Mijenjali smo cijene, kako ide sve cijene su poskupile, sve i paradajz je poskupio, šljive, sve je poskupilo. Normalno kako ide tamo poskupljenje, ide i u ovamo na ovim proizvodima. Ne možemo pratiti samo poskupljenje meda, pošto je inače situacija kod građanstva vrlo teška, razumijete, znači svak se danas bori da nekako preživi, tako da cijene meda nismo dizali u odnosu na prošlu godinu. Prema poljoprivrednim proizvođačima, kada su u pitanju sjetve, gorivo i mehanizacija, kaže gradonačelnik Konjica da poticaja ne manjka. Time želi stvoriti bolje uvjete za život onih koji su se odlučili stvarati i proizvoditi mukotrpnim poljoprivrednim radom. Mi imamo redovno svake godine javni poziv za poljoprivredne proizvođače. Znači, to je poticaj direktni, bespovratna su sredstva, a naravno ova kreditna linija je kamata
0%, a pratili smo i mjere koje je radila i vlada federacije i vlada naše kantona u tom dijelu da zajednički pomognemo da ljudi na vrijeme, znači zasuju svoje proizvode, da kasnije mogu na najbolji mogući način da prema tržištu plasiraju. Krenuli smo svoje znanje, svoju struku, svoje stručne službe, zajedno sa institucijom vlasti, pogotovo sa gradom Konjicom na čelu sa gradonačelnikom, gdje smo se uhvatili u koštac sa ovom borbom, iznašli adekvatna rješenja, određena sredstva financijska i pomogli našim poljoprivrednicima na terenu na neki način da ublažimo posljedice. Posljedice koje imaju najveći odraz na male proizvođače koji uz uvijek nepredvidive utjecaje prirode na poljoprivredu primorani su razmišljati o smanjenoj proizvodnji ili podizanju cijena, što će zasigurno utjecati i na konačno plasiranje proizvoda kupcima. Dugometražni igrani film Najsretniji čovjek na svijetu, čiji scenarij potpisuje BH scenaristica Elma Tataragić, je imao svjetsku premijeru na Venecija Film Festivalu u okviru natjecateljskog programa Horizonti. Film je nominiran u kategoriji za najbolji film. Glumci Jelena Kordić-Kuret i Adnan Omerović su nominirani za njihove glavne uloge, a Elma Tataragić za najbolji scenarij. Priča je to o ženi koja odlazi da upozna muškarca svog života, ali umjesto toga upoznaje svog najvećeg neprijatelja. Ova priča je inspirisana zapravo istinitim događajem koji se zapravo desio meni i mojim nekim ratnim i postratnim iskustvom i tim događajem kada sam nakon nekoliko godina nakon rata upoznala čovjeka koji je mene ranio. Film naravno ne prati stvarnost, ali je inspirisan i pokrenut ovim pitanjem, a to pitanje je pitanje da li je moguće oprostiti. Mihail Gorbačov, posljednji sovjetski vođa i miljenik Zapada, koji je doživio propast svih reformi koje je zagovarao u svojoj domovini, bit će pokopan u subotu bez državnih počasti i bez prisutnosti ruskog predsjednika Vladimira Putina, ali i zapadnih lidera koji u trenutnoj situaciji ne mogu doći, ali će ih predstavljati veleposlanici. Gorbačov je postao heroj na Zapadu jer je pomogao okončati hladni rat. Omogućio je ponovno ujedinjenje Njemačke i sklopio ugovor o kontroli naoružanja sa Sjedinjenim Državama. Nije uspio spriječiti raspad Sovjetskog saveza. To kao i ekonomski kaos koji je uzrokovala njegova perestrojka, mnogi su mu Rusi zamjerili. Stoga nije iznenađujuće što je Putin, koji je raspad Sovjetskog saveza nazvao geopolitičkom katastrofom, uskratio Gorbačovu državne počasti i rekao da je previše zauzet da bi nazočio pogrebu. Za kraj dnevnika i prognoza vremena. Jutros je u središnjim i istočnim područjima Bosne pretežno oblačno vrijeme, a u ostatku zemlje sunčano. Najniža temperatura zraka izmjerena u 8 sati bila je na Bjelašnici 7, a najviša u Neumu 20 stupnjeva. Danas će u središnjim i istočnim područjima Bosne preovladavati pretežno oblačno vrijeme uz djelomično razvedravanje tijekom dana. U ostatku zemlje sunčano uz postupno naoblačenje sa zapada poslije podne. Vjetar slab u većem dijelu Bosne, istočni i sjeveroistočni, a u Hercegovini jugozapadni. Dnevna temperatura od 22 do 27, na jugu do 30 stupnjeva. U dnevniku toliko, hvala vam na pažnji i doviđenja.